to jest nepostupanje po presudi Upravnog suda u Splitu, a vezano na imenovanje ravnateljice javne ustanove Nacionalni park Krk od strane Ministarstva zaštite okoliša. To sam vam obrazložio u samom početku, da je znači sud u Splitu presudio u korist, da je natječaj bio znači nezakonit, da je ne samo što je gospođa Ljiljana Zmijanović hrvatski branitelj, nego ima i bolje stručne kvalifikacije, doktorice znanosti, međutim ovdje je presudila očito dvije stranačke iskaznice, ali ravnateljica je u tom trenutku izabrana opet po drugi put, imala i HDZ-u i HNS-u iskaznicu, međutim gospođa Zmijanović je ovdje povrijeđen je na njoj zakon o hrvatskim braniteljima, jer moramo znati kad su isti uvjeti da je hrvatski branitelj u prednosti, ali ovdje gospođa Zmijanović ima bolje, znači stručne kvalifikacije od izabrane ravnateljice. Prema tome očekujem odgovor po ovome pitanju od ministra, pa ako mogu nastaviti druga pitanja, uvaženi predsjedniče. Evo ovako, ja bih se sad okrenio na ono što je aktualno poslije dana. Znamo da je saborski zastupnik većine u Hrvatskome saboru. Ja vas molim, gospodin Bog, dao sam vam riječ misleći da se referirate na ono što je... Pa mogu se pretakle. Vi ste otišli u temu... Ja se spričavam. Ja sam... Samo na temu. Ja sam krenuo sa baš sa tim temama kako bi redoslijedom ih poredao. Aha, i dobro, ja se spričavam, mogu na temu. Da ja sam mislio... Idemo jednu po jednu. Ja sam ih pitan početku. Pa će jednu po jednu. Što se tiče ovoga, ja bi samo kratko rekao gospodina, pa ćemo nastaviti poslije. Jel ja mogu sad temu po temu ili se referirati kako vidiš? Ajmo ovo prvo s natječajem. Sa natječajem? Može, evo. Ja sam ovo rekao svoj znači. Hrvatski sabor odbor dato veterane, kada je došao zahtjev gospodina Bulja, datiran od 30.7.2019. godine, u kojem je zaključak zahtjevom za sazivanje sjednice na temu nepostupanja po presudi Upravnog suda u Splitu, a vezano za imenovanje ravnateljice javne ustanove Nacionalni park Krka od strane Ministarstva zaštite okoliša i energetike sa svim obrazloženjima koja su data. Upravni sud je poništio izbor imenovanje, dao je svoje mišljenje koje nije decidirano, nego je općenito. Postoji nalaz komisije, postoji očitovanje Ministarstva hrvatskih branitelja, postoji novo rješenje o imenovanju koje je naložio Upravni sud, postoji dokumentacija i žalba na rješenje od inspekcijske službe, pa ja bih prije svega zamolio naš odbor da ovo što je danas stiglo neposredno prije sjednice od strane ministra Ćorića na ovaj odbor, da to uputi svim zastupnicima, članovima odbora za ratne veterane kako bi mogli meritorno pročitati, raspraviti i vidjeti u kojoj fazi i što se dogodilo. Ne bi osuđivao, da pa će raspraviti, možemo o svemu ovome. Znači, slijed događaja je išao jasnim pokazateljima, kako sam ja stigao to sve progledati, da jer radi se samo o jednom striktnom stvari koje naglašava. Da se radi o izboru reizbornog mjesta ravnateljice na određeno vrijeme, na mandatu 4 godine, a ne o zapošljavanju. To je, mislim, i u odgovoru ministarstva, tako da se pogreška koja se dogodila u samom izboru koje je Upravni sud u Splitu poništio izbor i obrazložio zašto, nije naveo striktno da je pogrešen i povrijeđen zakon o pravima hrvatskih branitelja. Ja, evo, prije svega prijedlog, da prije nego imamo svu ovu dokumentaciju koja je danas pristigla na odbor, da se uputi svim našim zastupnicima kako bi imali svu dokumentaciju koja jasno govori o slijedu događaja, izboru, poništenju izbora, nalazu inspekcije, žalbi na taj nalaz, odgovoru i usporedbi o čemu se radi. Ja sam vam samo naglasio da se radi o tome da nije mjesto izborno na trajno, nego je radi se o reizbornom mjestu na mandat 4 godine i u tom grmu leži zjed zapravo. Tako stoji u odgovoru Ministarstva hrvatskih branitelja sa potpisom gospodina ministra.
Ja, evo po ovoj točki, prije svega slažem se da se uputi stručne službe, da upute svu dokumentaciju koja je pristigla svim zastupnicima, a onda možemo ponovno sazvati sjednicu i raspraviti meritorno o tome da li je prekršen zakon o hrvatskim braniteljima ili nije. Izvolite. Hvala lijepo. Evo ja imam uza se i zaključak koji se dao, pa ako neko od kolega, tri kolege su potpisali, ako neko želi potpisati, može potpisati da ubrzamo tu našu zahtjev za sazivanje sjednice o nepostupanju po presudu Upravnog suda o imenovanju članice. Ne bi se složio s vama, ovdje je bio javni natječaj za, po kojem je ministar imenovao, znači to je provedeno i mene začuđuje zbog čega se uvijek, zašto vi u ovom slučaju više stajete na stranu osobe koja je isključivo samo član HNS-a i HDZ-a u istom vremenu, nego osoba koja ima status branitelja. I slažem se da, evo, kolege, kolegice, ko može potpisati, potpisati gospodin Culej i Glasović, ko može potpisati da sazovemo sjednicu, da zovnemo i gospođu Zmijanović i sve koje treba biti i da ovu napravimo jednu sjednicu gdje ćemo raspraviti i stati u zaštitu prije svega struke, a prije toga i da se ne krši zakon o braniteljima. Ja sam suglasan s ove sjednice. Hvala lijepo, gospodin Bulj. Ja predlažem da u isto vrijeme za tjedan dana se održi ta sjednica ovdje na istom mjestu sa svim ovim podacima koje imam ja, da ih dobite svi vi kako bi mogli...